ću ja pričati. Tomi. Sine. Evo mi se skupili malo, nedostaješ nam i ti i Ivana da ovdje proslavimo tvoj rođendan, ali vjeruj da te osjećamo kao da si tu. Od srca ti želimo sretan rođendan, puno zdravlja i duševnog mira. I da se, sine, ostvare svi oni snovi i želje koje mati osjeća zajedno s tobom. Živio nam dugo, bio sretan i zadovoljan. Volimo te puno. Ajde, živjeli. Živio! Živio. Živio! Živio. Živjeli. Živjeli. Sad će Tomi moj reći, a ljudi što mi narod proslavlja rođendan. Bosna i Hercegovina. Koju ćete vi? Mujo kuje konja. Mujo kuje konja po mjesecu. Mujo kuje, a majka ga kune. Mujo kuje, a majka ga kune. Sine mujo, živ ne bio majci. Nećemo to više. Dobro, dosta smo. Dobro, ima i Hercegovina. Ajmo, ne moraš ti.